Pozdrav svima, još jednom. Sad ćemo nastaviti sa drugim projektom. Ideja tog projekta je pak informatizirati poslovni proces u jednoj banci. Dakle, naravno, zadržat ćemo se na osnovnim primitivnim stvarima. I za prvi dio projekta definirat ćemo strukturu bankovni račun, koja se sastoji od jednog cijelog broja koji predstavlja broj računa, te jednog realnog broja u dvostrukoj preciznosti koji predstavlja iznos sredstava na računu. Kasnije ćemo, kao i u prvom projektu, ovu strukturu zamijeniti klasom. U glavnoj funkciji main deklarirat ćemo jedan bankovni račun, te tražiti od korisnika da unese vrijednosti za broj računa i stanje računa i nakon toga ispisati odgovarajuću poruku. U tu svrhu, znači, pokrenut ćemo call blocks. Još jednom ćemo ponoviti postupak kreiranja projekta. Create new project, empty project. Naslov projekta ćemo staviti bankovni račun. Pazite da imate dozvolu pisanja u tom direktoriju. Ovo ćemo ostaviti po defaultu. Novu datoteku pridružujemo novo kreiranom projektu i imenovat ćemo je kao bankovni račun.cpp. Samo provjera, imamo i, dakle, to u zadatku kako da nazovemo. U ovom slučaju je to ok, dakle, ekstenzija cpp. Ovo je u redu i možemo krenuti s pisanjem. Dakle, za početak opet include predprocesorska direktiva. Znači, input-output stream nam treba. Imenik, znači namespace std, standard, int main i return 0. Dakle, one stvari koje uvijek radimo. Kreiranje strukture koja se zove bankovni račun, dakle, ključna riječ struct. Znači, ovdje ćemo napisati bankovni račun. Ovdje ću staviti bankovni račun OR veliko po našoj camel case konvenciji. Otvaram strukturu i čitam u zadatku koja su polja te strukture. Dakle, int broj računa i double stanje računa. Dakle, to je točno zadano kako se te variable zove. Znači, int broj računa, opet camel case konvencija, double stanje računa. Isto kao i u prvom projektu, znači, možemo sa type def promijeniti naziv ove strukture, znači, umjesto struct bankovni račun, ja ću reći samo bankovni račun i primijetite, dakle, veliko slovo na početku imena. Dakle, to smo napravili sve u prvom projektu, pa bi trebalo biti sad poznato. Ono što se može napraviti isto kao i u prvom projektu je da se na ovom mjestu, dakle, na jednom zapravo mjestu odradi sve što je potrebno. Dakle, ovo tu sad nam više ne treba i ovaj tu dio također nije potrebno. Dakle, strukturu smo definirali i odmah smo i preimenovali u istoj naredbi, tako da ju možemo koristiti dalje u glavnoj funkciji ili bilo kojoj drugoj funkciji koju bi eventualno napisali. Znači, u glavnoj funkciji moramo deklarirati jedan bankovni račun. Dakle, ovdje je vidljivo, znači, točno što smo trebali napisati. Prema tome,
bankovni račun, nek bude recimo B1 ili R1 kao račun. Dalje, što je potrebno napraviti, dakle, tražiti od korisnika da unese dvije vrijednosti, znači za broj računa i stanje. I ispisati odgovarajuću poruku što je korisnik unio. Dakle, prvo poruka da korisnik unese ove podatke. I pospremit ćemo to što korisnik unese u ovu strukturu. Dakle, R1 prvo ćemo broj računa, a nakon toga i stanje računa. I ispišemo poruku, znači cout. Naprimjer, stanje računa broj. Dakle, R1.broj računa iznosi, nam tu fale navodnici, dakle, iznosi isto tako ovdje razmake 20, znači R1.stanje računa. U kraju još točka, eventualno valuta, dakle možemo staviti da se tu radi o kunama i endla. Ovim bi program trebao biti gotov, koliko nismo napravili nikakvu pogrešku, program će se prevesti, idemo to istestirati, dakle broj računa. Testirat ćemo recimo sa 4 znamenke, za dalje, iako program radi za bilo koji praktički unos, recimo broj računa 2 i recimo da je stanje na računu 1545 kuna i 34 lipa. Dakle, ispis stanje računa broj 2 iznosi toliko, to je sve u redu. Ovdje eventualno još botočku ako smo i ovdje stavili ili ovdje brišite dvotočku. Ništa bitno, ali opet zbog estetike. Još jedan put. Dakle, unos sa 4 znamenke bankovnog računa. Kasnije ćemo to i provjeravati u nastavku ovih naših druženja. Za sad bitno je da ovaj dio ispravno radi i u drugom dijelu, dakle, ćemo još nekakve stvari tu dodati.